Pozdrav svima i dobrodošli u drugu epizodu u kojoj ovaj put otvaramo 10 paketića Konzum Playtime Gold Stars 2026, a nakon otvaranja zalijepit ćemo sve sličice na njihova odgovarajuća mjesta i također kartice smjestiti u album. Toliko za uvod i krećemo odmah sa otvaranjem. Evo, dobili smo znači prvu bonus, a kad piše bonus znači to bi trebao biti neki dres hrvatske reprezentacije i da vidimo koji smo ovaj put dobili. Pogrančić, njega nemamo, znači ovo nam je četvrti dres koji smo dobili za sad. Stavit ćemo ga ovdje sa strane. A kartica koju smo dobili je iz Zelenorodskih otoka, da vidimo, joj Bobista, njega smo dobili u prvoj epizodi, znači ovo nam je dupla. Idemo dalje. Da vidimo, dobili smo sličicu broj 50, a to nam je David Beckham. Ovo je David Beckham kad je bio mlad. Tamo negdje iz sredine možda 90. godina prošlog stoljeća. Legenda David Beckham, to. Znači on ide u Englesku. A da vidimo koju smo dobili karticu. Opa, Hrvatska. Da vidimo, dobili smo... Lovro Majer. To, njega nemamo. Evo nam Lovro Majer, znači još jedan Hrvat. I to kartica, znači broj 3. Idemo dalje s otvaranjem. Da vidimo, ovdje smo dobili sličicu broj 119, a to nam je neka zastava, ne mogu se sad sjetiti koja je, ali mislim da ovo nemamo. I da vidimo što se tiče kartice, znači Uzbekistan. I da vidimo, dobili smo Eldora Shomurodova, znači Captain. Njega nemamo sigurno. Idemo dalje. Opa, dobili smo sličicu i to broj 1. Znači prva sličica u albumu uopće i to nam je, ovo je znači dio Sjeverne Amerike. Znači vidimo da tu fali, znači to će biti neka sličica koja objedinjuje više, jedan veći crtež. Odlično. A od kartica dobili smo Kolumbiju i to smo dobili Jamesa. Opa, Captain. Njega sam vidio baš da o njemu ima neki dokumentarac na Netflixu, nedavno izašao. Znači James. Super. Idemo dalje. Evo, dobili smo sličicu broj 6, opet skroz niski broj, a to nam je neki... to je znači dio ove karte što smo ovdje dobili. Znači broj 6. A super, polako slažemo znači mozaik od ove karte kao Sjeverna i Južna Amerika. Odnosno vjerojatno svijet slažemo. Da vidimo ovdje, dobili smo Norvešku, joj, onog Odegaarda smo dobili prošli put, ajde Haaland sad, ajde, dobro, ajde trener, njega nemamo, ovaj Stahl, Solbakken, ajde dobro, bar nije dupla. Idemo mi dalje sa otvaranjem. Evo još jedan bonus. Znači ovo bi trebao biti hrvatski dres nekog našeg nogometaša, a to nam je Čaleta Car, Duje Čaleta Car,
Još jedan kojeg nemamo. Evo, ovo nam je ukupno 5. hrvatski dres do sad. A od kartica smo dobili Alžir, to do sad nismo dobivali, a to nam je Vladimir Petković, znači trener Alžira. Idemo dalje. Da vidimo, dobili smo sličicu broj 85, to nam je isto neka zastava, ne mogu se točno sjetiti koja je ovo, vidjet ćemo u albumu, ali to zastavu nemamo, čini mi se. I da vidimo koji smo kartice dobili, Senegala, tu nemamo, je li Sadio Mane možda, da vidimo, a Papetija, ovo je znači coach, također trener od Senegala, ok. Idemo dalje. Evo nam sličice 111, a to nam je još jedna zastava. Ovo mi je poznata, ja ne mogu se sjetiti sada. Dobro, vidjet ćemo pa ćemo provjeriti. I da vidimo koji smo kartice dobili. Još jedna hrvatska. Da vidimo koji je ovaj put. Joško Gvardiol, wow. Evo ga, Joško Gvardiol. Super, broj 20. Odlično. Dobili smo sličicu broj 8, opet dosta niski broj, a to nam je, to je dio karte, evo tu vidimo Australiju, znači to je dio one veće slike, evo imamo već 3, super, a da vidimo koju smo dobili, dobili smo znači Tunis, ova zastava onda vjerojatno Tunis, jel, što nismo znali, a dobili smo Mejbri, Hannibal Mejbri, znači to je kartica koju nemamo, super. I da vidimo zadnji paketić za danas. Ovdje smo dobili sličicu broj 60, a to nam je Ćiro Blažević, to, legenda naša, Ćiro, super. Znači on je broj 60, Ćiro Blažević, izvrsno. I da vidimo još ova Playtime kartica, Južna Koreja, tu smo dobili Sona, Min Son, koji godinama znamo da igra za Tottenham, jel? Son, super, zlatna, također Captain. I idemo sada zalijepiti sličice koje smo dobili. Evo, ja sad tek primjećujem da se i na ovoj unutrašnjoj strani prve korice da se isto lijepe sličice. To moram kazati da nisam uopće primijetio, iako sam već listao malo album. Znači, tu lijepimo 8 sličica da bi dobili znači ovu kartu svijeta, odnosno pozicija ovih država gdje se koja nalazi. Evo, mi imamo čak u ovom otvaranju znači prvu koju lijepimo odmah u ovaj kut. Evo ga, prva je zalijepljena. Sad imamo šestu. Sličica broj 6 znači ide ovdje. I imamo za kartu broj 8, znači zadnja u ovom redu. To nam je ovdje Australija. Evo ga, zalijepili smo 3 i fali nam još znači ovdje 5 sličica da popunimo svijet. Mi idemo dalje, znači broj 50. To nam je legenda David Beckham,
Znači moramo znači englesku. Mislim da je još jedna stranica. Evo ga, David Beckham. Ide ovdje. Evo ga, zalijepili smo Beckhama. Onda imamo broj 60. Aha, to je naš Čiro Blažević. Evo nam Čiro Blažević, 60. Hrvatsku. Nogometna legenda. Evo ga, Miroslav Čiro Blažević. Zaljepljen u albumu, super. Sad imamo 85. Aha, to nam je znači zastava Haitija. Evo, zato je nisam znao, slabo znam te egzotične zemlje. Znači Haiti. Zatim 111. To nam je još jedna zastava i da vidim malo, i ovo vam je poznato skroz. Joj, Egipat, pa da, Mohamed Salah. Znači 111. Evo ga, imamo i zastavu Egipta. I ostala nam je znači 119 za danas još od sličica. I to nam je Tunis. Da, zapravo ovako se lijepi. Vidimo na sličici. Evo ga, sad smo sve sličice zalijepili. I sad prelazimo na kartice. Evo sad imamo broj 3, znači odmah ovdje kraj Zlatka Dalića. Evo ga, nekako smo Majera ubacili. Aha, malo nam se Čiro odlijepio. Znači slabo lijepilo. Evo sad tako izgleda prva strana Hrvatske. Da vidimo dalje. Imamo, aha, 20, Joško Gvardiol. Aha, on ide ovdje odmah pored Kovačića. Evo, nekako smo uspjeli Joška smjestiti. I zanimljivo, dva igrača znači, koja igraju u Manchester Cityu i Hrvatskoj su jedan do drugoga. Evo ga, super, njih dvojica su riješeni. Sad imamo ovoga trenera iz Norveške, odnosno broj 68. Evo ga, moramo ga tu naći u sredinu. U sredinu idu treneri, kraj Odegaarda. Norveški trener je našao svoje mjesto i sad od Norveške samo nam fali ovdje Haaland ili Holland kako neki zovu. Tako, idemo dalje. Imamo Jamesa, 76. On nam ide, aha, ovdje. Znači odmah ispod džake. Evo ga, sad smo ubacili i Jamesa Rodrigueza. Idemo sada na Sona, 103. 103, aha, ovdje nemamo ništa, on ide ovdje, znači Južna Koreja, 103. Evo, jedva smo nekako iz Sona uspjeli umetnuti, tu nam se malo i ovaj papir poderao, ali dobro, valjda neće ispasti. Baš je nekako teško stavljati ove kartice. Idemo dalje na broj 112. Evo, ta ide ovdje. Evo, uspjeli smo i ovoga Eldora nekako smjestiti. Valjda neće ispasti. Tako. Potom imamo broj 122. Aha, to nam je ovaj od Alžira. I onda će faliti još samo jedan igrač. Evo ga, zalijepili smo i Vladimira Petkovića, odnosno trenera od Alžira. Sad imamo
broj 137, još jedan trener i to ovaj put trener od Senegala. Aha, on nam ide ovdje gore. Evo ga, uspješno je stavljen i ovaj Pape Tiav, znači od Senegala trener. I ostala nam još jedna kartica i to je broj 144, to je zadnja, znači zadnja ova u albumu što dolazi. Ovaj Hannibal Mejbri, znači koji igra za Tunis. Evo ga, i Hannibal je kao zadnja, znači kartica uspješno postavljen. I sad nam je ostala samo još ova jedna, a to nam je dupli ovaj bubista, njega znači imamo iz prvog videa kad smo otvarali, ali razmišljam da možda skupljamo još jedan album, ali to ćemo ovaj put te kartice skupljati u onaj takozvani binder, jel, za kartice, pa ćemo vidjeti, jedan smo naručili, pa ćemo vidjeti kad to dođe kako će izgledati kad se posebno stave, jer ovako je baš teško stavljati u album i kartice se mogu stvarno ovi rubovi oštetiti i onda to nikako nije dobro, jel? Samo za kraj podsjetnik još, evo ove koje smo, znači ove smo dobili od prošli put, Livaković, Baturina, Sučić i u ovom otvaranju smo dobili još Čoleta Car Pongrečića. To kako sam rekao prošli put, to ćemo još ostaviti ovako sa strane, nećemo još lijepiti, pa kad se skupi više igrača onda ćemo polako slagati naš tim, odnosno našu postavu. Eto, to bi bilo to od nas za danas. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se naravno u sljedećem otvaranju, odnosno u sljedećoj epizodi. Pozdrav!